Hej Bok, ja sam Marko i ovaj nered danas je za mrkva mafine. Bez obzira na to što ima dosta sastojaka, zapravo je vrlo jednostavno, a recept je odličan. Ako ste možda nekad probali mrkva mafine, onda, ili mrkva tortu ili tako nešto, onda znate da je to stvarno jedna super stvar. Nemojte se plašiti ako niste, danas ćete vidjeti kako se radi i svakako probajte jer ne znate šta propuštate. Idemo na sastojke. Jaja, šećer, brašno, pola oštro, pola glatko, mljeveni orasi, prašak za pecivo, soda bikarbona, cimet i sol, naribana mrkva. I to su nam sastojci koji nam trebaju za mafine. Još imamo sastojke za kremu, vrlo isto jednostavna. Treba nam vrhnja za šlag, mascarpone, vanilija ekstrakt i šećer u prahu. Šećer u prahu sam prosijao, inače već sam govorio, meni najbolji način za prosijati, ne znam, šećer u prahu, kakao ili brašno ili tako nešto, je da stavite papir za pečenje i na njega prosijete i onda to saspete u posudu. Nema nikakvog nerada i vrlo jednostavno i brzo. Idemo sada krenuti na mafine. Za početak ću uzeti ovo brašno i ove tu soda bikarbona, prašak za pecivo, cimet i sol i to ću prosijati u ovo brašno. Sada ću još mrvicu to ovako zamiješati i dodati ću orahe. I to ću isto lagano zamiješati. Uzmite malo veću posudu nego ja se očito volim učiti. Kada ste to zamiješali, to ćemo staviti sa strane. Napravit ću prvo malo mjesta. Znači uzet ću posudu i u nju ću staviti šećer. Dodati ću šećeru i žutanjke. I to ću sada izmiksati. Kada ste to smiksali, da vam je postala smjesa onako bljeda, dodavajte polako ulje. I sada dodajem mrkvu. I to ću onako samo lagano zamiješati. Na laganoj brzini. I sada mi još ostaje dodati suhe sastojke. To ću u dva navrata dodati. Evo, kada ste to zamiksali, još je najbolje malo to promiješati da se sigurno sve sjedini. I sada stavljamo u kalupe. Evo, pripremio sam smjesu, sada ide u kalupiće. Ovdje ja imam malo onako veće papirnate kalupiće, ali vi naravno možete koristiti standardne, tako ćete i dobiti veći broj mafina. Na ovaj način će biti malo efektniji, ali će i biti manje. Evo, napunio sam kalupiće, ne mogu vjerovati da sam to napravio donekle uredno. Ostavio sam još malo smjese jer ću probati napuniti ove kalupiće, onako za foru. Peku se na 180 stupnjeva, otprilike 20 minuta, čačkalica umetnuta u sredinu, treba izaći suha. Evo, mafini su gotovi, tu se hlade, ostavit ću da se potpuno ohlade, a dotle ću ja napraviti kremu. Za početak ću staviti ovaj sir, odnosno mascarpone. I njega ću malo izmiksati. Treba vam postati ovako kremast kada na sobnoj temperaturi, što treba i biti, to se vrlo brzo napravi. Dodam vanilija ekstrakt i šećer. Dodavat ću ga postepeno. Znači dodajem vrhnje za šlag i onda miksate dok ne dobijete gušću kremu. Evo, krema je smiksana, dosta vam je bitno da ovdje koristite šlag koji znate da se onako jako lako smiksa i koji vam daje čvrsti šlag, jer inače nećete imati ovako finu smjesu koju možete lakše nanositi. Evo, znači, to je gotovo, čeka da se mafini ohlade. Ja ću sada jedan probati ovako kako je, a onda ću pričekati da se skroz ohladi i da mogu staviti kremu baš pravo. Evo, da vidite kako on izgleda. Jako lijepo ovako u ovome. Stavit ću samo mrvicu ove kreme. I da probam. Što mislite, je li dobro? Izvrsno je. Eto, nadam se da ćete probati napraviti, stvarno preporučam, pretplatite se na kanal, možete pogledati Instagram i Facebook i nadam se da se vidimo ponovno. Hvala vam, bok! Hej bok, ja sam Marko i ovaj nered imamo za mrkma.